mi smo imali ukupni broj liječnika 2019. 258, sada je ukupno 310 liječnika. To je dakle povećanje za više od 50 liječnika je zaposleni, što je zaista velika brojka. Međutim, htjela bih naglasiti i to zadovoljstvo što mi radimo i na edukaciji naših liječnika. Dakle, tu se povećao broj užih specijalista, dakle subspecijalizacije iz recimo neurologija vam je recimo podijeljena sada u 5 ili 6 subspecijalizacija, dakle što osigurava itekako kvalitetan kadar za pojedine dijagnoze, pojedine bolesti, tako da smo mi se svrstavamo u rang općih bolnica koje praktički su istu kvalitetu zdravstvene skrbi pružaju kao i klinički bolnički centri u Zagrebu. Ono što bi još spomenula, što je itekako važno, liječnici su jako važni, međutim, važne su nam i medicinske sestre. Mi smo tu osigurali, zaista je, evo, samo ću reći konkretne podatke što se tiče ukupnog broja sestara. Recimo, mi smo imali 2019. 161 prvostupnicu sestrinstva, danas su 365 prvostupnice sestrinstva. Dakle, to je visoko educirani kadar medicinskih sestara.